Danas će nad nama zasjati svjetlost, jer rodio nam se Gospodin. Pođimo, braćo, poput pastira u Betlehemskoj noći. Bog nam je došao ususret i pokazao nam svoje lice, bogato milošću i milosrđem. Neka nam ne bude uzaludan njegov dolazak. Tražimo Isusa i dopustimo se privući njegovim svjetlom koje iz čovjekova srca razgoni žalost i strah. Približimo se s povjerenjem i s poniznošću parnimo ničice da mu se poklonimo. Draga braćo i sestre, dragi roditelji, prijatelji i dobročinitelji. Neka novorođeni kralj donese svjetlost, radost i mir u naša srca. Sretan Božić i blagoslovljena nova